Marija Kulić juče je otišla u bolnicu kako bi operisala štitnu žlezdu. Poznato je da je Marija onkološki bolesnik i da je to glavni razlog što se odlučila na ovaj korak. S obzirom na to da je juče operisana, stupili smo u kontakt sa Marijom da bismo čuli kako je prošla operacija i kako se ona osjeća. Operacija je prošla super, ja se odlično osjećam, sve je super, hvala Bogu benigno je. Dobro je da sam izvadila štitnu žlezdu. Ja sam godinama pila lekove za nju. Nije imalo nikakvu funkciju. Super se osjećam i nadam se da ću danas izaći iz bolnice, rekla je Marija.